Idemo prokomentirati, to je jedan od najzanimljivijih dijelova iz istrage, pa tada iz nadzora, a to je bio klub Dragana Kovačevića, u kojem su prema tadašnjim navodima zapravo bili izvršeni i neka od kaznenih dijela koje su, barem prema optužbi, bila optužena ili bila svedena na to da je Petek donio novac u gotovini i predao ga Draganu Kovačeviću u klubu. Iz ovog što danas vidimo u optužnici, je li ta tvrdnja u optužnici dokazana, potkrepljena, postoji li taj novac? Ma sad dokazano, potkrepljeno, ne znam koliko je veći stupanj. Je, formalno, kad se diže optužnica, nemamo više osnova, sumnje i ovog i onog, nego imamo takozvanu osnovanu sumnju koja obuhvaća cijeli splet činjenica koje tvore taj pojam osnovane sumnje. No, međutim, to je jako zaokupljalo pažnju javnosti, jer je to bila udarna teza. Koliko vidim, po sastavu optužnice, sada se značajno veći iznos stavlja Draganu Kovačeviću, je li, kao prvo optuženiku na teret nekakvih 6.200.000 kuna. Tada je to bilo 2 milijuna i ne znam koliko. Ali glavni iznos od ta 2 milijuna, 1.900.000 i nešto, je bio vezan za taj klub u Slovenskoj. I to je bilo vezano za Martinje, 11. studeni 2019. godine. I tada, po rješenju o provođenju istrage, je bilo razdoblje u kojem je taj mito, navodno drugo, tada osumnjičeni pa okrivljeni, sada evo još uvijek okrivljeni, ali već u funkciji optuženika, Petek predao Draganu Kovačeviću. Imali smo zanimljivu reakciju najviših ljudi iz političko-izvršnih tijela ove države i iz predstavničkih tijela, dakle predsjednika Republike i predsjednika Vlade, koji su potpuno oprečno tumačili što to treba znati predsjednik Vlade o postupcima u tijeku, pogotovo ako se radi o javnim poduzećima. A predsjednik Republike tu bio puno čvršći. Vidimo da je posle predsjednik Vlade od tog svog strogog stava da predsjednik Vlade ne smije znati ništa. Mislim, ja sam vama ovdje u ovom studiju, na ovom mjestu, rekao da takav stav je apsolutno neodrživ, da predsjednik Vlade, pogotovo o javnim pravnim osobama koje su, dakle, u vlasništvu države, ili o svojim ministrima koji će biti ministre, da on ne smije znati ništa o sadržaju radnji koje se provode, jer su izvidi apsolutno tajni, podaci prikupljeni u istrazi su nejavni, što dođe u praksi na isto, jel? Ali da on mora znat da neće valjda krenuti u postupak imenovanja za predsjednika nadzornog odbora ili predsjednika uprave, čovjeka protiv kojeg se aktivno prikupljaju određeni dokazi, jer već u tom momentu postoji sumnja da je počinio određena kaznena djela, jel? Ali je drugi dio za koji me pitate bio još zanimljiviji, jer je tu predsjednik Republike rekao, pa ja tu ništa ne razumijem. Pa veli kako, oni njih prisluškuju, znadu, ovaj će ići po novce tamo, dići će ih tamo, donijet će ih vamo, predat će ih ovome, veli. Pa koliko po njegovom znanju prava, a to se slaže i sa mojim znanjem prava, pogotovo kriminalistike i to onog dijela kriminalističke taktike koji se uči, jer najvažniji studij na pravnom fakultetu, kad se granaju ona tri nekakva, bar su u moje vrijeme, je pravosudni studij, pa se uči i kriminalistika. Vi morate točno znati u kojem momentu ćete hapsiti određene ljude, lišavati ih slobode, i onda je Zoran Milanović sa tog stajališta potpuno ispravno rekao, pa ako je ovaj meta, ako treba dobiti jedan izuzetno značajni iznos koji je u tom momentu bio 85-90% sveukupnog iznosa, pa onda ga tu hvataš, jeli, i procesima. Zajedno sa dokazima koje su. A onda je to čovjek koji kod nas možda najviše radi putem kriminalistike, jeli, odvjetnik Nobilo, i to nije potvrdio takav stav, ali ne samo u ovoj sadašnjoj funkciji, nego u funkciji dugogodišnjeg javnog tužitelja
tužitelja ili zamjenika okružnog tužitelja, pa ne znam čega, pa veli je, predsjednik Republike je tu u pravu što se kriminalističke taktike tiče. I ostalo, ja znam da sam ja i za potrebe vaše emisije bio izanalizirao, a to sam rekao i za Novu TV vrlo jasno, da ja uopće ne moram ni braniti u tom postupku, jer da sve izađe evo tu u ovom jednom tjedniku, od riječi do riječi, da izlazi u drugim medijima, tako da nam ni ne moraju dati ovaj, jer jedno vrijeme nam nisu dali spis na uvid. Ja sam rekao, ni ne treba, jer su svi transkripti, svi razgovori izašli. I onda sam rekao, čini mi se da će zaista USKOK, tužiteljstvo imati značajnih problema za utvrđivanje tog iznosa, jer da je malo pregrubo to od 12 sati do 4 poslije podne. I onda smo sveli to, koliko se ja sjećam, prvo na pola sata, a onda sa još jednim poslije dopunskim transkriptom se to svelo na 20 kritičnih minuta, 20 minuta, u kojem u klubu ima jedno 30-ak ljudi i nitko ne govori o tome i niko ne vidi to. Tako da mislim da će tu biti i dalje problema u vezi tog dokazivanja, a vidimo da jedan dio USKOK nije optužio o kojem je bilo puno to je pranje novca. To je pranje novca. A to pranje novca čini mi se da je bilo u istoj pat poziciji s ovim i mislim da je ovdje pat pozicija u vezi tih 1.925.000 ostala i dalje. Zanimljiv detalj u kojem reagira Dragan Kovačević Učer nazivajući cijelu optužnicu farsom, ali zapravo posredno tvrdi da je meta bila predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. U klubu je bio njen suprug. Je li to teza koja može izdržati propitivanje u jednom takvom sudskom procesu koji slijedi? Gledajte, to nije sa stajališta njegove obrane loše. To je dobro sa stajališta njegove obrane. Relativiziraš svoju ulogu. Tu je bio neko značajniji na kojeg se ciljalo i tako dalje. Pogotovo suprug tadašnje predsjednice i ovo ono. I čini mi se da nije ovo juče bila prva njegova izjava, da je pred Remetincem on u tom pravcu već nešto bio rekao onda kad je izašao i tako dalje. Gledajte, previše ljudi bilo tamo. Previše ljudi, a ja vam velim, vjerojatno i sad u optužnici još uvijek stoji od 12 sati do 4. U 12 drugo optuženi, drugo okrivljeni još uvijek nije ni bio u Zagrebu. On je u Zagreb došao nakon jedan, što imate od sekunde do sekunde. Znadu se lokacije, znadu se vremena i na koncu se svodi da on ulazi u klub negdje u 13.30 i nešto, znači pola dva, jer meni se sam treba otvoriti u glavi, onda znam sve napave. Prema tome, a iza dva, više njega opet nema jer ide po trećeg, četvrtog ovog onoga i voze se tamo u Miramarsku pa u internacionali ovom. Dakle, teško će tu biti moguće dokačit bilo šta i tog predsjedničinog supruga. Tamo se radilo ono što se za Martinje radi. Jede se i pije, jel? Koliko poslije sam čuo da je i moj bivši branjenik i rekao da on nosio kobasice i ne znam šta još, jel? U toj čuvenoj vrećici. U toj čuvenoj vrećici. Dakle, mislim da nisu tada sve te radnje sa stručnog, policijskog, tehničkog, niti sa stajališta krim tehnike, a pogotovo smo raščistili kriminalističke taktike, nije dobro obrađen taj događaj. I Dragan Kovačević može upirati na ovo i na ono i to će se morati ispitivati. Ono što će biti puno teže ili ono gdje čini se da su sumnje i dokazi puno čvrći su zapravo ugovori koji su bili potpisivani i način na koji su ti ugovori zapravo bili potpisivani kad je riječ o JANAF-u, način na koji su natječajna dokumentacija pripremana od onih koji su zapravo i konkurirali na samom natječaju. Čini se da je to zapravo nekako najčvršći dio optužnice u ovom slučaju JANAF. A gledajte, to je logično. Vi ste sa stajališta elementarne logike potpuno u pravu. U gospodarskim kaznenim djelima, ma šta ćeš ti meni, koji svjedoci, kakva priča? Lijepo papiri, daj papire, jer papiri, verba volant, litera scripta manent, znači slova lete, a pismo ostaje.
No, međutim, ovdje ćete vidjeti, ja nisam više branitelj, vidjet ćete, to je ogroman spis. Ja sam to u 10 navrata kopirao po 3000 listova, pa opet 3, pa ne znam koliko. Je li, u svakom slučaju znam da je pre godinu dana već imao preko 30.000 listova. Jedan ogroman dio se odnosi na ovo što vi govorite, natječajnu dokumentaciju i sve vezano za to. Tu ćete naći zanimljivu stvar. To je stvar neusklađenosti pravnog poretka, kao što u ovoj državi vrlo malo stvari radi onako kako bi trebalo. Ali ja vam kažem da će drugo okrivljeni iznenaditi u raspravi sa tim da će isticati gomilu dokumentacije, masu dokumentacije, gdje on na zakonom dozvoljeni način korespondira sa faktorima koji prethode tu u javnom nadmetanju i veli, dajte mi pojasnite ove kriterije, što da dam po ovim kriterijima i tako dalje, i da pače. Za onaj veći projekt, na primjer u Gorici, vi ćete naći jedno 2 ili 3 rješenja jedinog državnog mjerodavnog tijela za provođenje javnih tih ovih nadmetanja i toga svega, koja su rješenja u korist pravne osobe koje je na čelu drugo okrivljeni. Dakle, bit će i tu svega. Jer jednostavno mi u ničemu nemamo potrebne usklađenosti djelovanja različitih državnih tijela. E pa sad, ako se neko pozove, a ja znam da će se drugo okrivljeni na to itekako pozivati, konačne i pravomoćne odluke jedinih državnih tijela koji mogu tumačiti zakon o javnoj nabavi i reći, evo vam šta piše u tom rješenju. Onda će tu biti svašta. A mi, nažalost, bez obzira što se osnivanjem USKOK-a, znači od 2008. nadalje, htjelo postići, imamo ga mi formiranog već prije, ali po ZKP-u iz 2008. smo i prilagodili ZKP, htjelo dobiti jedno izuzetno stručno, specijalizirano tijelo koje će upravo u tome moć sačinjavati perfektne pravne akte u smislu pravilno sačinjenih, stručnih i tako dalje. Bojim se da nismo u tom dijelu otišli predaleko. Za kraj, u ovakvom slučaju sa više od 30.000 stranica u spisu, sa... To je bilo lani. Vjerojatno ima još više. Sa 7 optuženih, sa puno detalja, koliko bi takvo suđenje moglo trajati? Pa nešto što sam mislio da bi bilo dobro da izbjegnete to pitanje, a o čemu sam razmišljao od ureda do Simo, je upravo to. Gledajte, ako je početak inkriminiranog razdoblja i početak te sveobuhvatne kontrole glavnih sudionika ovdje optuženih u ovoj optužnici počeo u srpnju 2019. Mi smo sad u srpnju 2022. To su 3 godine. Neću reći da su probijeni zakonski rokovi, jer nisu probijeni, jer imate produljene zakonske rokove za i onako preduge istrage, što smo od Europe dobivali upute, pa smo ih skraćivali za potrebe određene, ili ulaska i tako dalje, 1. srpnja 2013. i ostalo. E sada, ako mi već tu imamo 3 godine, ako imamo ovo, da je spis ogroman, ja sam za Spice, za Podravku, rekao na optužnom vijeću i obratio se sucu, predsjedniku vijeća Turudiću i rekao, gospodine predsjedniče, na ovom vijeću je sudbina hrvatskog pravosuđa u rukama. Vi formirate hrvatsko pravosuđe u idućih 10 godina. Tada je taj proces imao nekakvih 42.500 listova. Ja rekao, ja vam s punom odgovornošću govorim u ime kolege Madunića i mene koji branimo prvo optuženika. Ja vam kažem, proučili smo spis, znamo ga na pamet. Od tih 42.500 listova, dovoljno nam je 10%, 4000 listova je sasvim dovoljno, a tada je u zakonu bila odredba koju su poslije uklonili, da optužno vijeće formira sudski spis.
I to je logično. Do tada je on državno-odvjetnički spis, uskokovski i tak dalje. Ali sudsko vijeće, optužno vijeće, nakon što je provelo radnje, formira sudski spis. Ja sam rekao, sigurno vam je dovoljno, a poslije ćemo po metodi rada akuzatorskog postupka, pa i međunarodnih sudova u Hagu, jednog i drugog, i onog značajnijeg i onog manje, uvoditi potrebne ovaj dokumente u spis. Lišite se ovog balasta i tereta. Ne. Mi smo s takvim spisom i započeli, pa je proces u fazi rasprave trajao 5 godina. Se par godina čitali dokumenti, čitali. E pa sad, prevedite to na ovo. Mi smo i u zadnje vrijeme imali nekih par postupaka koji su zaokupili opet pažnju javnosti, gdje je 2/3 spisa ili cijeli spis pao u zastaru i tako dalje. I to ove produljene rokove zastare koji su od 1.1.2013. zaista veći od nekadašnjih apsolutnih rokova. Ovi su jedinstveni rokovi čak već. Pa upadamo u zastare. Nisam baš veliki, mi smo imali sad ovo gdje je Bandić umro, je li ono gdje je Pripuz oslobođen, oslobođen je i Bramgrad, isto tako o kojem se pisalo, a sada ni slovca, a ja sam branio ovoga Branka Mihaljevića, koji je oslobođen. Ne da je on oštetio Zagreb za 25 miliona, nego što smo govorili godinama, da je grad oštetio njega za 2,5 miliona, što je vještak na raspravi rekao. E sad, u takvoj situaciji gdje nam takvi procesi toliko dugo traju, a ni ovaj nije gotov, to je tek prva prvostupanjska presuda. Nisam veliki optimist u pogledu trajanja ovoga postupka da će to baš biti ekspeditivno i brzo. Dapače, mislim obratno od toga, da će biti velikih problema i da će proces dugo trajati. Gospodine Miljeviću, hvala vam na razgovoru i analizi. Hvala vama.